Izuzetno mi je drago da u Poliklinici Milojević možemo predstaviti još jedan iz naše palete proizvoda, to je Lumenis Legend Pro Plus aparat, najvećeg svjetskog proizvođača opreme za medicinsku estetiku tvrtke Lumenis. Naš Legend Pro Plus, naših noviteta u Poliklinici, stvarno se oduševio sa rezultatima koji zapravo koristi multipolarnu radiofrekvenciju i elektrostimulaciju mišića. Ja sam se još u Londonu vidio sa nekim možda drugim mašinama, ali mi je ovo najbolje za to kako je sada vrlo popularno, kako možemo jako lijepo smanjivati masne naslage kod pacijenata, u isto vrijeme zatezati mišiće. Znači, vi ne vježbate, a mi zapravo vježbamo za vas i uz radiofrekvenciju možemo smanjivati masne naslage, zatezati kožu, smanjivati celulit. Lumenis Legend Pro Plus revolucionarna je platforma za estetiku koja kombinira multipolarnu radiofrekvenciju, elektrostimulaciju te nanofrakcijsku radiofrekvenciju. Šta više reći nego da je Legend Pro Plus iz kuće Lumenis, što je možda najveća kuća za lasere i ovakve vrste strojeva u svijetu. Znači, jedna kvaliteta je zagarantirana. Medes grupacija, koja zastupa tvrtku Lumenis u cijeloj Adria regiji, ponosno je najavila instalaciju ovog stroja već na svojim mrežnim stranicama. U sami rezultat ćete se vrlo brzo svi moći uvjeriti i vidjet ćete zašto ovaj aparat zovu game changer u polju medicinske estetike. Oduševljeni smo, naši pacijenti su oduševljeni i u našem centru za oblikovanje tijela, gdje već imamo i neke druge mašine, ovo je sada svakako jedan od naših najpopularnijih tretmana. Uživajte.